povodom novogodišnjih blagdana gradonačelnica Čakovca Ljerka Cividini i međimurski župan Matija Posavec organizirali su druženje za predstavnike medija. Bila je to prilika da se osvrne na godinu na izmaku i na najznačajnije projekte koji su kroz godinu ostvareni na razini grada i županije. 2022. godina stvarno je bila godina početka naše priče u samom gradu. To je prva godina kad smo formirali svoj proračun i pokušali ga realizirati realno sve ono što smo si stavili kao cilj. Ono što je najbitnije je da smo napokon počeli vraćati naslijeđeni minus i vjerujem da će takva situacija biti i sa sutrašnjim danom kada zatvaramo knjige za 2022. godinu. Pokrenuli smo neke stvari s mrtve točke, napravili smo dosta projekata koje ćemo pripremiti za nove europske omotnice koje se najavljuju i otvaraju napokon u 2023. godini i vjerujem da će grad Čakovec početi živjeti punim plućima zajedno sa svim svojim građanima. Kao kapitalni projekt u idućoj godini gradonačelnica ističe Centar za odgoj i obrazovanje kao regionalni centar za čitavu Međimursku županiju te uređenje Trga Republike. Napravili smo idejno rješenje, naše povjerenstvo je odabralo najbolje rješenje, idemo u glavni projekat i vjerujemo da ćemo kroz strategiju razvoja urbanog područja ostvariti i taj dio do 2024. godine. Na glavne projekte i događaje u 2022. godini osvrnuo se i međimurski župan Matija Posavec. 2022. godina bila je izazovna godina, bila je turbulentna godina, bila je godina puna nekih neizvjesnosti u našem poslu kojim se bavimo, međutim mislim da smo uspjeli opravdati sva očekivanja, radili smo stvarno jako puno, udarili smo jedan tempo kojeg je nekada bilo i teško pratiti, ali sve to imalo razloga, imalo smisla kad se osvrnemo iza sebe i pogledamo realizirane projekte, kad pogledamo svu pripremljenu projektnu dokumentaciju koja čeka nove natječaje, kad pogledamo da smo nekoj našoj strategiji koja nije samo u jednoj godini nego je i dugoročnija uspjeli opravdati i usvojiti sve ciljeve. I ono što mi je posebno drago da punim jedrima i punim plućima dišemo kako bismo bili spremni da u 2023. godini kapitaliziramo sve one pripreme koje smo ove godine radili. Najviše smo naravno ulagali u obrazovanje i u zdravstvo, ulagalo se i u niz drugih segmenata, puno se surađivalo sa našim građanima, nismo u našim proračunima niti jedan segment našeg društva izostavili, od onih najmlađih vrtičaraca do umirovljenika. Također smo pripremili niz projektne dokumentacije gdje čekamo natječaj iz europskih fondova i dalje želimo biti županija koja najviše novaca privlači. Što se tiče suradnje s medijima, župan Posavec ističe, zadovoljan je. Nekako novinari koji ovako sa strane prate i izvještavaju su najobjektivniji promatrač i najbolja slika koja ide od našeg rada prema javnosti. Smatram da je suradnja bila korektna, da je bilo objektivno izvještavanje o svim našim projektima. Nekad da smo i novinare zagnjavili sa našom dinamikom, našim tempom, ali jednostavno kad ste u tom poslu nemate drugog izbora. Nadam se i veselim se suradnji i iduće i u idućim godinama i vjerujem da sve ovo što radi i medijska scena u Međimurju, u Hrvatskoj, sve ovo što radi regionalna, lokalna samouprava, jedinu korist i benefit mogu imati naši građani. Uza sve izazove županija je ispunila zacrtane ciljeve, a novi projekti kreću već s početkom nove godine. U idućoj godini čekaju nas neki novi izazovi, prije svega ono što ću osobno se najviše založiti, zalažem se da očuvamo naš regionalni status županijske bolnice u Čakovcu, kako bismo prijavili projekte da sve naše škole budu u jednosmjenskoj nastavi, kako bismo ulagali u našu djecu, naše mlade, kako bismo imali snažnu potporu prema našim poduzetnicima, umirovljenicima, prema radnicima, prema poljoprivrednicima i na taj način smo koncipirali i županijski proračun. Neka je samo zdravlja, a sve drugo nekako će doći. To želim i svim građanima da imaju i vjere, i radosti, i mira, ali najviše zdravlja u 2023. godini.